Dobar dan, dragi moji gledalci. Kako i sam naziv kaže, na ostvarenje ljubavi. Ako u ovom trenutku ili već duži period patite zbog nekih neostvarenih ljubavi, može je vrijeme da to prestanete, jer da su bile kvalitetne i stvarne i da je bilo obostrano, one bi trajale. Zato nemojte sebi jednom riječju uništavati negativnim mislima, nekom patnjom, nekim iluzijama. Prestanite i usmjerite svoju energiju, svoju inteligenciju na nešto bolje, svježije, pametnije, nešto što će vam donijeti rezultat u životu. I da budem iskrena, možda trebamo reći što nije uspjelo i biti spremni za novu, ljepšu, svježiju i stvarniju i zdraviju ljubavnu vezu i boljeg i ljepšeg, plemenitijeg i moćnijeg ljubavnog partnera. Hvala vam.